Ovo je konkretan primjer kako politika može biti od velike koristi za gospodarstvo. Konkretno govoreći o nama, zastupnicima u Europskom parlamentu, gdje su nas posjetili naši prijatelji iz Luke Rijeka i zatražili pomoć prije nekoliko mjeseci upravo u tome da Luka Rijeka postane sastavni dio europskih mreža luka, ali naravno na način da se željeznički koridor stavi u TNT koridor. Ovim amandmanom gospodina Radoša i mene mi smo uspjeli u tome i veselim se zajedno sa našim prijateljima iz Rijeke i svim onim gospodarstvenicima koji će koristiti Riječku luku i koji koriste Riječku luku, jer sam siguran da Riječka luka danas na sjevernu Jadrana zauzima stratešku poziciju ne samo za Hrvatsku, već i za mnoge zemlje koje su u srednjoj i istočnoj Europi.